Osobe s invaliditetom najbolje znaju kako je to trpjeti svakodnevnu diskriminaciju u Bosni i Hercegovini, a koja nerijetko prelazi u nasilje. Slučaj u Pazariću samo je jedan od mnogih koji je dospio u javnost. Što je veći invaliditet, to je veći rizik za nasilje. Au, se nasilje nad osobama sa invaliditetom, posebno u ovim institucijama, dešava svakodnevno. A u stvari to nikako ne bi trebao da bude slučaj, jer nasilje, svako nasilje zaslužuje osudu, jednu ozbiljnu sankciju, a pogotovo nasilje nad osobama sa invaliditetom. Porazni su i podaci koji ukazuju da su među žrtvama nasilja najčešće žene s invaliditetom. Neke od njih su cijeli život izložene nasilju, a da toga nisu ni svjesne. Moram dodati da je fizičko nasilje ono koje je zaista nešto užasno i što je najvidljivije i učljivije, ali postoji tu i mnogo drugih vrsta nasilja, svakako tu je psihološko i kad su u pitanju osobe, žene s invaliditetom, ekonomsko vrlo važno, gdje nemaju mogućnost da raspolažu ni svojim nakradama za tuđu njegu, dakle invalidninama svojim. Roditelji djece s poteškoćama u razvoju ističu da su nakon video snimke nasilja u Zavodu Pazarić izgubili svako povjerenje u institucije. Rješenje je da svaka osoba s invaliditetom ima svog personalnog asistenta kako bi živjeli život dostojan čovjeka. Roditelji imaju strah, gdje, kako s tom djecom? A kad vidimo ovakav prizor, to je za nas sve šokantno. Šta? Kako? Da tvoje dijete neko tuče, nije jednostavno. Kad vidiš, jer se nalazimo i mi u tom stanju da gledamo te osobe i stavimo se u taj položaj, kako je roditelju. Nismo glas onih koji ne mogu govoriti i trebamo biti glas onih koji nisu u mogućnosti biti tu da bi zaustavili današnje stanje. Pa Zalić nije solucija, solucija je naravno socijalno stanovanje uz podršku i personalne asistencije. Nasilje u Zavodu u Pazariću je kazneno djelo počinjeno ljudskom rukom, a video koji je dospio u javnost samo je slika kako funkcioniraju te institucije. Zato ovi ljudi s pravom očekuju da se odgovorni dovedu pred lice pravde, te da se konačno sustavno riješi pitanje socijalnog stanovanja i personalne asistencije. Jer kako su istaknuli, institucija nije solucija.